iskusni menedžer koji je protiv protiv 20 godina pravio godišnju hrvatsku kampanju, a je Žuri Đaković i član uprave i Bandić direktor, i onda je Žuri Đaković kompetentan bio i predsjednik uprave. Radio na poslovima restrukturiranja, spajanja unutar grupacije, bio odgovoran za strateške projekte i investicije, istraživanje i razvoj, te upravljao analizama grupe, poslije energetika, graditeljstva i infrastruktura, te obnovljivi izvori energije. Profesionalnu karijeru je započeo u Ledu, radio isto tako u Zagrebu, tačno kupio i OMB-u. On će stupiti na tu dužnost krajem siječnja, a do tada će i dalje gospođa Škeva voditi ZET do stupenja na dužnost gospođa Škeva. Isto tako je i smijen dosadašnji član uprave gospodin Tomić. Druga tema je natječaj za pročelnike, odnosno za pročelnika ureda gradonačelnika. Ovo je prvi natječaj koji je završen od svih natječaja za pročelnike. Znate da je skoro dosta komplicirana, da je definirana zakon. I što se tiče natječaja, koliko traje, i što se tiče testiranja, mislim, testa, i što se tiče intervjua na koje mogu svi biti pozvani, koji su riješili uspješno pisani test, pa onda i same žalbe, pa onda i same procedure vezane za provjeru diploma, pa onda procedura s provjerom od nadležnih državnih institucija da je riječ da osoba nisu kažnjavane i tako dalje. Riječ je diplomirana pravnica sa položenim pravosudnim ispitom, završila je stručno usavršavanje za PR menadžera, poslije 4 godine radila je kao glasnogovornica povjerenstva za sukob za odlučivanje o sukobu interesa, a već 8 godina radi kao pravna savjetnica u Novom istom povjerenstvu. Prije povjerenstva 5 godina je bila zaposlena kao pravnica u Ministarstvu kulture, u kojem između ostalog radi u području medijskog zakonodavstva. Tako da u svakom slučaju njen rad predstavlja i kao znači, pravnica sa položenim pravosudnim ispitom i kao nekog ko se bavio sa medijskom javnošću, zapravo spoj tog pravnog iskustva, te iskustva u radu s medijima, što je jedna od ključnih stvari koja je zadaća novog ureda, znači kada stupi odluka o preustroju, što će biti prvog siječnja. Ovo će da znate da dobar dio službi iz ureda gradonačelnika prelaze u službu tehničke poslove, tako da ured gradonačelnika uz kabinet postaje zapravo služba za informiranje i služba za protiv. Što se tiče samih nekih informacija o natječaju, prijavljamo se 24 kandidata i kandidatkinje, uvjete ispunjavamo njih 16, 13 je pristupilo testiranju pismeno, 12 je to testiranje prošlo i bilo, znači 12 kandidata i kandidatkinje je bilo na intervju, koje povjerenstvo je rangiralo kandidate i